Ministar može tu isto. Ja sam Marija Mileta, potpredsjednica Zelene akcije. Mi smo danas ovdje na Markovom trgu ispred Vlade Republike Hrvatske povodom potpisivanja prošlotjednog ugovora o poduplavanju kapaciteta LNG terminala na Krku. Smatramo da potpisivanjem ovog ugovora Vlada Republike Hrvatske i ministar Filipović pristaju na klimatsku krizu, na daljnje produbljenje sukoba u drugim državama, na pljačku javnog novca. Smatramo također da je bila potrebna nova studija utjecaja na okoliš. Naime, prema uredbi o procjeni utjecaja na okoliš bila je potrebna minimalno ocjena o potrebi procjene utjecaja, dakle jednostavno rečeno ocjena o tome da li je uopće potrebno izraditi studiju utjecaja na okoliš. Zanimljivo je kako za puno manje projekte su puno rigoroznije dakle, procedure po tom pitanju, a za ovako velik projekt, praktički rekonstrukciju terminala koja ulazi zapravo u sferu ocjene potrebi i procjene, to nije potrebno raditi, kao što je ministar Filipović izjavio. Pitamo se zapravo u čijem je to interesu, izgleda da vlada igra po drugim pravilima. Što se tiče same teme klimatske krize, nedopustivo je da Vlada Republike Hrvatske ide u daljnje širenje terminala, u dvostručenje, odnosno povećanje kapaciteta za zapravo 100%, a govore i čak i o trostručenju. Samo će zaključati Hrvatsku najmanje još 2 desetljeća korištenja fosilnih goriva, a to su desetljeća u kojima mi moramo napustiti korištenje fosilnih goriva, a prvenstveno plina u kraćem još roku. Mi smo to jasno dokazali i u nedavno prezentiranoj znanstvenoj stručnoj studiji o deplinofikaciji Republike Hrvatske, odnosno o napuštanju korištenja plina koji smo predstavili u Novinarskom domu. Jasno je pokazalo da do 2035. godine Hrvatska može u sektorima toplinarstva i električne energije potpuno napustiti korištenje plina i potpuno dekarbonizirati te sektore. Nažalost, ni vlada ni ministarstvo nisu pokazali interesa za tu studiju kojem služi i kao smjernica i nudi konkretna rješenja. Što se tiče pitanja zapravo utjecaja i na produbljenje sukoba korištenjem LNG-a, vjerojatno je manje poznata činjenica da Hrvatska LNG uvozi i iz zemalja poput Mozambika. Tamo je zbog istraživanja, odnosno vađenja plina, su iseljene cijele zajednice nasilno od strane europskih kompanija pod zaštitom vojske, što je izazvalo sukobe. Zato smatramo da Vlada Republike Hrvatske dovoženjem LNG-a iz zemalja poput Mozambika zapravo dalje potiče sukobe u tim zemljama. Mi imamo na raspolaganju pravne mehanizme koje trenutno istražujemo i planiramo poduzeti zbog, kao što sam rekla, propusta Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja.